Sada je već alokacija, dakle, preko milijardu. Ja vjerujem da će otprilike odaziv nekakav građana još danas do kraja dana i sutra do 20 sati biti otprilike, ako bude onakvom dinamikom kakvom su do sada pristizale te uplate i upis i interes građana, da ćemo moći praktički upisati sve ono što su građani odlučili upisati. Ovo je za sada neformalno, dakle ne znamo što će biti, ali ako bude dinamika onako kako je bila ovih dana, dakle vrlo izvjesno da ćemo upisati sve i da ćemo dodatno ponuditi institucionalnim investitorima 3. ožujka 500 milijuna eura dodatnog upisa. Jel? Što se tiče namjene prikupljenih sredstava, dakle od ove alokacije, odnosno od ovog izdanja obveznica, mi ćemo naravno uz refinanciranje postojećih troškova koje smo već spominjali, koristiti veliki dio tih sredstava, dakle najveći za podešavanje strukture našeg javnog duga s ciljem prije svega dugoročne održivosti, ali i dugoročnog troška zaduživanja koji bi se ovim zaduživanjem trebao minimizirati.